Federalni parlament usvojio zaključke za koje tvrde da će deblokirati rad radnih tijela. Oporba tvrdi grubo prekršen poslovnik. Ursula von der Leyen, Andrej Plenković i Mark Rutte u posjeti našoj zemlji. Sutra niz sastanaka sa BH vlastima. Posljednje upute uoči ožujka i odluke Europskog vijeća o otvaranju pregovora. Dragan Čović dostavio partnerima prijedlog izmjena izbornog zakona. Veleposlanstvo SAD-a poručilo da je nemoguće promijeniti način izbora članova predsjedništva BiH bez izmjena Ustava. Dobro večer, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Zaključcima koje je predložila parlamentarna većina na sjednici zastupničkog doma federalnog parlamenta izmijenjena su neka od dosadašnjih pravila vezanih za funkcioniranje parlamentarnih radnih tijela, povjerenstava i odbora. Obrazloženje je da će na taj način biti otklonjena blokada u radu pojedinih tijela izazvana nedolaskom članova iz redova oporbe, što posredno blokira i rad parlamenta. Suština predloženih zaključaka je da radna tijela u određenim okolnostima mogu odlučivati većinom glasova članova prisutnih na sjednici. Oporba tvrdi da takav prijedlog grubo krši i mijenja poslovnik doma, pa je iz klupa Stranke demokratske akcije najavljena i mogućnost kaznenih prijava protiv inicijatora. To nema nigdje u političkim sistemima. Da krive opoziciju zato što su otišli na vrijeme da zgrabe fotelje umjesto da se bave ovim pitanjima o kojima sam govorio. Oni su napustili funkcije i da im je sad da instaliraju druge ljude iz HDZ-a i iz drugih stranaka trojke na te pozicije u komisije koje su imali. Sada je svima jasno šta u stvari stoji iza svega ovog. Ne stoji interesi građana, ne stoji odluka o privremenom finansiranju, nego popuna komisije za izbor i imenovanje koja treba da završi one poslove koje su započeli. Sprečavaju se kolegice i kolege da, sukladno članku 9, ne sudjeluju samo u sjednicama zastupničkog doma, već uskraćuje im se pravo da bude vrlo izravan. Diskriminirani su da rade. Izaći sa radnim tijelima koja će biti potpuno funkcionalna i da uopće više takvi stavovi opozicije koja ovim će izgubiti poluge da, kao što je do sada blokirala, da u budućnosti blokira rad parlamenta federacije i riješiti sva ova sporna pitanja koja smo imali trenutno. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je usvojila prijedlog proračuna za tekuću godinu. Usvojeni proračun je veći u odnosu na prošlu godinu, a iznosi skoro 7,5 milijardi maraka, što predstavlja povećanje od gotovo pola milijarde maraka. Sada je na potezu Parlament Federacije Bosne i Hercegovine koji ga mora potvrditi. Admir Čavalić, šef kluba Stranke za Bosnu i Hercegovinu u zastupničkom domu, poručuje da prijedlog proračuna pokazuje da u 2024. godini nema govora o usvajanju fiskalnih zakona, odnosno o minimalnoj plaći od 1000 maraka. U ovim trenucima predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen trebala bi stići u našu zemlju. Ranije danas doputovali su nizozemski i hrvatski premijeri Mark Rutte i Andrej Plenković. Rutte je danas posjetio memorialni centar Srebrenica gdje je položio cvijeće i odao počast žrtvama. Premijer Hrvatske Andrej Plenković sastao se večeras u Sarajevu sa izaslanstvom HDZ-a Bosne i Hercegovine koje je predvodio predsjednik te stranke Dragan Čović. Ova posjeta dolazi u trenutku kada Bosna i Hercegovina čeka treći mjesec i konačnu odluku o otvaranju pristupnih pregovora. Niz sastanaka s predstavnicima vlasti u BiH prilika su za razgovor o koracima koje EU očekuje od naše zemlje. Stoga sva pitanja su usmjerena na to hoće li ova posjeta ubrzati reforme, isposlovati usvajanje potrebnih zakona i u konačnici biti uvod u očekivanu vijest o otvaranju pristupnih pregovora s Europskom unijom. Predsjednik HNS-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović uputio je prijedlog izmjena izbornog zakona partnerima u vlasti na državnoj razini. Prijedlog koji je uputio HDZ BiH tvrde trebao bi bez izmjena Ustava onemogućiti da jedan narod bira predstavnike drugom. Govorio je Čović i o paketu reformskih zakona koji se moraju usvojiti do kraja veljače, a što je preduvjet za dobre vijesti iz Brisela u ožujku ove godine. Lider HDZ-a i HNS-a osvrnuo se posebno na posjetu predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen. BiH je smatra otvorila svoja vrata prema EU uz obavezu da usvoji paket reformskih zakona do kraja februara. Napomenuo je kako će to utjecati na tok aktivnosti oko evropskih integracija. Dočekati ove ljude i kazati da smo na mjerama privremenog financiranja, a želimo dobiti finansijsku pomoć izvana, neko objasni kako.
a da ne prekršite zakone. Tako da će ovih dana biti sutra i fiskalno vijeće koje mora fiskalni okvir usvojiti do 27. Bit će i ova mjera ekonomske politike usvojena do 27. I puno toga o čemu mi nismo pričali uopće. Niko nam ništa pokloniti neće da se vrati na početak. Ako mi ovo usvojimo što smo sad pričali, mi smo i više od plana napravili. Jedan od tih zakona odnosi se na izmjene izbornog zakona koje je HDZ predložio liderima vladajućih stranaka na državnom nivou. Predložene izmjene se odnose na Centralnu izbornu komisiju, izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine i tehničke izmjene koje će omogućiti transparentnost i integriteta izbornog procesa. Kada je u pitanju izbor člana predsjedništva, s obzirom da nije moguće postići dogovor o izmjenama Ustava, Čović je naglasio da će ponuđeno rješenje onemogućiti da jedan narod bira predstavnika drugog člana predsjedništva BiH. Pet županija je definirano kao prostor gdje Hrvata ima određenom postotku, znači središnja Bosna, ovaj naš prostor hercegovačko-neretvanski, zapadno-hercegovački, herceg-bosanski i posavski. Znači, onaj kandidat koji dobije najviše glasova među Hrvatima na razini federacije, uz to morao bi pobijediti najmanje tri županije od tih pet županija. Ako tog nema, onda najmanje dvije županije od tih pet županija. Ako i tog nema, jer moguće da bude 10 kandidata, sad će biti sigurno jako puno, onda bar u jednoj od tih pet županija. Tako da koliko toliko spriječim uticaj tamo gdje je postotak Hrvata na razini 1, 2 i 3%. Način izbora člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog i bošnjačkog naroda birao bi se kao i do sada, a te izmjene bi trebale do kraja februara biti usvojene u Parlamentarnoj skupštini BiH, dodao je Čović, kao i set evropskih zakona da bi onda Bosna i Hercegovina u martu dobila zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora s Evropskom unijom. Veleposlanstvo Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini priopćilo je da je nemoguće promijeniti način izbora članova predsjedništva BiH da bi se provele presude Europskog suda za ljudska prava samo kroz izborni zakon, već su neophodne i izmjene Ustava Bosne i Hercegovine. Europski sud za ljudska prava donio je nekoliko presuda kojima se nalaže lokalnim političkim liderima da izmijene Dejtonski ustav, a EU je naglasila da se Bosna i Hercegovina ne može pridružiti Uniji bez toga. Međutim, izmjenama samo izbornog zakona Bosne i Hercegovine to nije moguće učiniti. Potrebni su ustavni amandmani, pojašnjavaju iz veleposlanstva SAD-a. Izraelsko razaranje pojasa Gaze ušlo je u četvrti mjesec. Desetine Palestinaca ubijeni su u posljednjim udarima na opkoljeni južni grad Han Yunis. Izraelske snage ciljaju bolnice, vozila hitne pomoći i škole u kojima su se sklonile tisuće civila. Sa zemljom su sravnjeni cijeli kvartovi. Pritisak na Netanjahua da obustavi vojne operacije povećava se na domaćem terenu, dok međunarodna zajednica traži intenzivni rad na rješenju dviju država. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Više zemalja, među kojima je i Bosna i Hercegovina, potpisalo je zajedničku izjavu kojom se osuđuje rusko sazivanje sjednice Vijeća sigurnosti UN-a. Rusija je kritizirala zakonite transfere oružja Ukrajini koji se provode kao potpora pravu te zemlje na samoobranu. Veleposlanik Ukrajine pri UN-u objavio je sadržaj izjave u kojoj se navodi da je ovaj sastanak još jedan pokušaj Rusije da odvrati pozornost od svog agresorskog rata protiv Ukrajine i njene pojačane kampanje sustavnih zračnih napada u kojima ubijaju civile i uništavaju ključnu infrastrukturu. Ponovili su odlučnu osudu ruske agresije na Ukrajinu. Željka Cvijanović, članica predsjedništva Bosne i Hercegovine, poručila je da to što je veleposlanik BiH u UN-u Zlatko Lagumdžija potpisao nečije priopćenje ne znači da iza toga stoji i Bosna i Hercegovina. Rusija je prvobitno zahtijevala ovaj sastanak da se razgovara o pitanju dostave oružja. Zaista, dostava oružja i vojne opreme koju Rusija dobija, konkretno od Irana i Sjeverne Koreje, nastavlja da hrani ovaj sukob i za rezultat ima žrtve među civilnim stanovništvom Ukrajine. Ključni faktor koji ometa načine za postizanje mirnog rješenja ukrajinske krize je stalna potpora Zapada režimu u Kijevu. Unatoč činjenici da je ona očigledno u agoniji, jer jeste nesposobna da postigne cilj koji je sebi postavila, naime da nanese strateški poraz Rusiji ili, kao što je bilo nedavno rečeno, barem oslabi moju zemlju. U sarajevskom naselju Džidžikovac u jednom ugostiteljskom objektu došlo je do upotrebe vatrenog oružja. Povrijeđene su dvije osobe. Policijske patrole su na terenu i više informacija biće poznato nakon očevida.
A za kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Prije podne lokalno po kotlinama u Bosni će biti niske naoblake. Na oblačenje sa zapada tijekom noći na utorak. Najniža jutarnja temperatura od minus 12 do minus 6 na jugu do minus 3. Najviša dnevna temperatura od minus 1 do 5 na jugu zemlje od 7 do 11 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i laku noć.